Ne može se dati ono što se ne traži. Glas je odjeknuo kroz kapelu poput grmljavine, kidajući svečanu tišinu vjenčane ceremonije. Amalia Cordero, 18-godišnja nevjesta u bijeloj haljini od europske čipke, podigla je pogled i vidjela nešto nemoguće. Apač ratnik na konju u kapeli njezina oca usred njezine vjenčane ceremonije. Njegova silueta se ističila nasuprot sunčeve svjetlosti, koja je prodirala kroz otvorena vrata, crna kosa vezana crvenom trakom, odjeća od kože ukrašena perlama koje su blistale u polumrtaku. Konj je koračao polako središnjim prolazom, svaki udarac kopita o kameni podzvučao je glasnije od otkucaja Amaljinog srca. Kako se usuđuješ? Don Esteban Cordero, najmoćniji farmer na teritoriju Novog Meksika, krenuo je naprijed s licem iskrivljenim od bijesa. Uhvatite ovog divljaka. Ali ratnik nije skidao pogled s Amalije. U njegovim tamnim očima, dubokim poput noći bez mjeseca, nije bilo prijetnje. Bilo je nešto mnogo opasnije. Bilo je pitanje. Jesi li izabrala ovog muškarca? Upitao je, pokazujući prema Don Ramiru Salazaru, čovjeku od 57 godina koji je stajao pokraj nje, 15 minuta prije nego što bi postao njezin suprug. Amalija je otvorila usta, ali nije izašao ni zvuk. Nitko joj nikada nije postavio takvo pitanje. Njena volja, njezina želja, njezin izbor, te riječi nisu postojale u njezinom svijetu. Njezin život bio je isplaniran prije nego što je rođena. Postati supruga moćnom čovjeku kojeg je izabrao njezin otac, roditi djecu, umrijeti u tišini pokornosti. Don Ramiro, čovjek koji je već pokopao 2 supruge u sumnjivim okolnostima, stisnuo je svoju zlatnu krunicu dok mu je lice postajalo crveno. Ovo je svetogrđe. Ubite ga. Muškarci su posegnuli za oružjem. Žene su vrištale. Svećenik se povukao iza oltara. Kaos je eksplodirao u kapeli, dok su se tjelohranitelji Don Estebana pokušavali približiti ratniku, ali on je bio brži. Ratnik je doveo konja direktno do oltara, zaobilazeći ljude koji su se razbježali s njegovog puta. Zaustavio se pred Amalijom i ispružio ruku. Njegova ruka bila je obilježena ožiljcima koji su pričali priče o bitkama i preživljavanju, ali bila je čvrsta i sigurna. Izaberi, rekao je jednostavno. Jedna riječ, jedno pitanje, jedna prilika. Iza njega Don Esteban je urlao naredbe. Tjelohranitelji su se približavali. Don Ramiro je zahtijevao osvetu. Cijeli svijet koji je Amalija poznavala govorio joj je da ostane, da se pokloni, da prihvati sudbinu koju su drugi odredili za nju. Ali u tim tamnim očima ratnika Amalija je vidjela nešto što nikada prije nije vidjela. Slobodu. Bez riječi, bez trenutka oklijevanja koji bi mogao dati vremena strahu da je paralizira, Amalija je uhvatila njegovu ruku. Ratnik ju je povukao snažnim pokretom, podižući je spoda i postavljajući je ispred sebe na konja. Sve se dogodilo tako brzo da nitko nije reagirao odmah. Zatim je pravi kaos počeo. Amalija! Don Esteban je revnuo. Njegova lica je bila grimasa nepojmljivog bijesa. Vrati se odmah, ali ratnik je već okrenuo konja. Jednim oštrim povikom koji je odjeknuo planinama, potjerao je životinju prema izlazu. Amalija se držala sedla, osjećajući vjetar kako gori njezino lice. Srce koje je lupalo toliko snažno da je mislila da će eksplodirati u njezinim grudima. Krikovi i pucnji počeli su odjekivati iza njih. Metci su zujali opasno blizu, ali ratnik je vodio konja s impresivnom vještinom, skrenujući i vijugajući dok su se udaljavali od imanja. Poznavao je svaki kamen, svaku depresiju u terenu, svaki put koji je nudil zaštitu. Galopirali su kroz obrađena polja imanja, preskočili nisku ogradu i ušli u divlju teritoriju izvan granica vlasništva njezina oca. Crvena prašina dizala se u gustim oblacima iza njih. Podnevno sunce gorjelo je nemilosrdno, pretvarajući pustinju u peć. Drži se čvrsto, rekao je preko ramena, njegov glas miran unatoč opasnoj situaciji. Amalija je poslušala, ne zato što je bila naviknuta slušati, već zato što je instinktivno vjerovala ovom strancu na način koji nije potpuno razumjela. Činjenica da je upravo napustila vlastito vjenčanje s čovjekom kojeg nikada nije upoznala do prije 3 dana, da bjegnula sapač ratnikom, da je zauvijek napustila jedini život koji je poznavala, sve to počelo se sručavati na nju. Teren se brzo mijenjao. Ravna zemljišta ustupila su mjesto stjenovitim brežuljcima, pokrivenim bodljikavim grmljem i kaktusima. Žega je bila opresivna, ali ratnik je nastavio, uvijek održavajući korak ispred progonitelja koje je Amalija mogla čuti iza njih. Tko si ti?
Uspjela je konačno pitati, njezin glas jedva čujan iznad zvuka galopiranja. Tašin, odgovorio je, ne okrećući se. Moje ime je Tašin. Zašto? Zašto si ovo učinio? Sada se okrenuo, baš toliko da ga mogla vidjeti iz profila. Bilo je nešto u njegovom izrazu, nešto što je prelazilo jezičnu barijeru između njihovih svjetova. Prije 3 mjeseca bio sam u vašem gradu da trgujemo. Vidio sam te kako si šetala sa služavkom. Bila si u okovima čak i tada, ali tvoje oči su tražile planine, tražile su slobodu. Amalija je osjetila kako joj se grlo steže, nije znala što reći. Ovaj muškarac, ovaj stranac, vidio ju je na način na koji je nitko drugi nikada nije vidio. Zatim sam čuo o tvom vjenčanju s Don Ramirom, nastavio je Tašin. Čovjek koji ubija žene, rekao sam sebi, ona zaslužuje izbor. Svatko zaslužuje izbor. Zvuk progonitelja postajao je udaljeniji. Tašin je vodio konja kroz uski kanjon. Zidovi crvenog kamena dizali su se s obje strane. Bilo je hladnije ovdje, u sjeni. I Amalija je konačno mogla disati dublje. Kamo me vodiš? Upitala je. U mjesto gdje nitko ne može odrediti tvoju sudbinu osim tebe same, odgovorio je Tašin. U mjesto gdje će te pitati što želiš prije nego što odluče za tebe. Jahali su još sat vremena prije nego što su progonitelji potpuno nestali. Tašin je vodio konja prema skrivenom putu koji je vijugao kroz planine. Put koji očito samo on poznavao. Sunce je počelo padati prema horizontu, bacajući duge sjene preko pustinskog krajolika. Konačno su stigli do vrha brežuljka. Tašin je zaustavio konja i pokazao prema dolje. U dolini ispod, između visokih stjenovitih zidova, nalazilo se Apač selo. Vikiupi, tradicionalne kolibe napravljene od grana i trske, bili su raspoređeni u polukrugu. Dim se dizao iz već vatri. Djeca su trčala između koliba, a žene su radile oko vatre. Muškarci su skupljeni u malim grupama, razgovarajući ili održavajući oružje. Bio je to svijet potpuno različit od svega što je Amalija poznavala. Ovo je tvoj dom sada, rekao je Tašin. Ako to želiš, ako izabereš ostati. Amalija je gledala dolje u selo, njezino srce je ponovo ubrzalo, ali ovog puta ne od straha. Bio je to strah, da, ali i nešto drugo. Bilo je uzbuđenje, bila je nada. Bila je mogućnost nečeg novog, nečeg što pripada samo njoj. Što ako ne mogu? Što ako ne znam kako živjeti ovako? Tašin se okrenuo da je pogleda direktno. Onda ćeš naučiti. Kao što sam ja naučio tvoj jezik. Kao što sam naučio trgovati s tvojim narodom. Sloboda ne dolazi lako, Amalija, ali dolazi. Dok su silazili prema selu, Amalija je osjetila kako se njezin želudac steže. Ljudi su ih već primijetili. Žene su prestale raditi i gledale prema njima. Muškarci su ustali, neki stavljajući ruke na oružje. Djeca su prestala trčati i zurila sa znatiželjom pomiješanom s oprezom. Tašin je polako vodio konja kroz selo, zaustavljajući se u centru gdje je gorjela najveća vatra. Stariji muškarac, s licem izbrazdanim dubokim borama i kosom bijelom poput snijega, izašao je iz jednog od vikjepa. Nosio je ogrlicu od kandži medvjeda i odjeću bogato ukrašenu perlicama i bodljama dikobraz A. Bio je to očito vođa. Tašin je sjahao. Zatim je pomogao Amaliji da siđe s konja. Njezine noge bile su ukočene od dugog jahanja i gotovo se srušila, ali Tašin ju je pridržao. Bijela vjenčanica, sada smeđa od prašine i pocijepana na nekoliko mjesta, privlačila je poglede svih prisutnih. Vođa je progovorio na Apač jeziku, njegove riječi bile su oštre i zahtjevne. Tašin mu je odgovorio mirno, također na Apač jeziku, pokazujući prema Amaliji s poštovanjem, ne posesivnošću. Razgovor je trajao nekoliko minuta, napetost u zraku bila je gotovo opipljiva. Konačno vođa je pogledao Amaliju. Njegove oči bile su prodorne, kao da su mogle vidjeti duboko u njezinu dušu. Zatim je progovorio na lošem španjolskom. Zašto si ovdje, bijela ženo? Amalija je otvorila usta, ali njezin glas je zvučao slabo i nesigurno. Tašin mi je dao izbor i izabrala si pobjeći, prekinuo ju je vođa. To nije isto što i izbor gdje ćeš biti. Njegova logika bila je nepobitna. Amalija je osjetila kako joj suze nabujaju u očima, ali ih je pritisnula. Nije htjela pokazati slabost, ne sada. Imaš pravo, rekla je, podižući pogled da se susretne s njegovim očima. Ne znam što želim, jer mi nikada nije bilo dopušteno željeti. Ali znam što ne želim. Ne želim biti prodan, a poput stoke. Ne želim umrijeti u rukama okrutnog muškarca. Ne želim živjeti u okovima. Nešto je bljesnulo u očima vođe. Možda poštovanje, možda samo znatiželjnost.
Ovdje nema lakšeg života, rekao je. Nema slugu koji će raditi za tebe. Nema fine hrane ili mekih kreveta. Moraš raditi, moraš učiti i moj narod neće te odmah prihvatiti. Za njih si ti neprijatelj. Razumijem, odgovorila je Amalija, iako njezino srce je lupalo od straha. Vođa se okrenuo prema Tašinu i progovorio nešto na Apač jeziku. Tašin je klimnuo, zatim se okrenuo prema Amaliji. Vođa Kuruk kaže da možeš ostati, objasnio je, ali moraš dokazati svoju vrijednost. Moraš pokazati da nisi teret. Prije nego što je Amalija mogla odgovoriti, žena je izašla iz grupe koja se okupila oko njih. Bila je starija, možda 45 ili 50 godina, s kosom isprepletanom sivim pramenovima i licem oštrim poput kamena. Njezine oči gledale su Amaliju s otvorenim neprijateljstvom. Progovorila je oštro na Apač jeziku, pokazujući prstom prema Amaliji. Njezin ton bio je pun prezira, iako Amalija nije razumjela riječi. Tašin joj je odgovorio, njegov glas još uvijek miran, ali čvrst. Žena se nije dala smiriti. Njen glas se podigao, izazivajući Tašina, izazivajući prisutnost Amalije. Što ona kaže? Upitala je Amalija tiho. Tašin je uzdahnuo. To je Našota, naša iscjeliteljica i vračara. Ona kaže da dovodiš nesreću nad naš narod, da će tvoj otac doći s vojskom da te vrati, da je tvoja prisutnost ovdje prijetnja za sve nas. Amalija je osjetila kako joj se želudac steže. Našota je imala pravo. Don Esteban Cordero ne bi dopustio ovakvu uvredu. Došao bi, s vojnicima i oružjem, i uništio bi sve na svom putu da je vrati. Možda bi trebala otići, rekla je tiho. Ne želim donijeti opasnost vašem narodu. Ali Tašin je stavio ruku na njezino rame. To nije tvoja odluka, rekao je. Vođa Kuruk je rekao da možeš ostati, dakle ostat ćeš. A što se tiče tvog oca, okrenuo se prema okupljenom narodu i progovorio glasno na Apač jeziku, njegove riječi pune odlučnosti. Vođa Kuruk je klimnuo. Neki muškarci su uzvratili povike odobravanje, podižući oružje u zrak. Drugi su ostali tihi, njihova lica puna sumnje. Našota je još jednom nešto izviknula. Zatim se okrenula i marširala natrag u svoj vikjap, njezin stav govoreći glasnije od riječi koliko je bijesna bila. Što si im rekao? Upitala je Amalija. Rekao sam im da će tvoj otac možda doći, ali da ga čekamo, da je ovo prilika da pokažemo da se nećemo pokoravati ljudima koji misle da mogu uzeti što žele. Rekao sam im da si ti sada pod našom zaštitom i da će svatko tko pokuša nanijeti ti štetu morati proći kroz mene. Amalija je osjetila kako joj se grlo steže od emocije. Ovaj muškarac, kojeg je upoznala tek nekoliko sati prije, stavljao je svoj život, možda živote cijelog svog naroda, u opasnost zbog nje. Zašto? Upitala je. Zašto rizikuješ toliko za nekoga koga ne poznaješ? Tašin ju je pogledao i po prvi put vidjela je nešto ranjivo u njegovim očima. Prije 7 godina moja sestra Ajana bila je obećana starijem ratniku kojeg nije voljela. Bila je mlađa od tebe, samo 15 godina. Pokušala je pobjeći, ali ju je uhvatio. Ubio ju je da očuva svoju čast. Zaustavio se, bol je bio očit na njegovom licu. Od tog dana položio sam zakletvu. Nikada neću dopustiti da se to dogodi opet, ne ako mogu spriječiti. Svaka žena zaslužuje izbor, Amalija. Svaka žena zaslužuje reći ne. Suze su konačno krenule niz Amalijino lice. Svo naprezanje, sav strah, sva nepoznatost budućnosti koja ju je čekala, sve je eksplodiralo u tom trenutku, ali bile su to također suze olakšanja. Po prvi put u svom životu netko ju je vidio ne kao vlasništvo, ne kao robu za razmjenu, već kao osobu s pravima, s željama, s vrijednošću. Hvala ti, šapnula je. Mlada djevojka, možda 14 ili 15 godina, izašla je iz grupe promatrača. Imala je velike tamne oči pun znatiželjnosti i topline. Prišla je Amaliji i progovorila nešto na Apač jeziku, njen glas prijateljski unatoč jezičnoj barijeri. Ovo je Kimi, predstavio ju je Tašin. Kći moje sestre, moja nečakinja. Ona će ti pomoći. Pokazat će ti gdje možeš spavati, dati ti odjeću koja je prikladnija od ove. Pokazao je prema uništenoj vjenčanici. Kimi je uhvatila Amalijinu ruku, njezin osmijeh bio je topao i dobrodošao. Povukla ju je prema jednom od vikjapa na rubu naselja, brbljajući na Apač jeziku iako je znala da Amalija ne razumije. Ali njezin ton bio je prijateljski, gotovo uzbuđen. I Amalija se nasmiješila unatoč svemu. Unutar vikjapa bilo je hladno i mračno.
Svjetlost je prodirala kroz pukotine između grana, stvarajući uzorke na zemljanom podu. Kimi je pokazala prema prostirci napravljenoj od kože jelena i pokrivača od pamuka, zatim je otišla do sanduka i izvukla odjeću. Bila je to jednostavna haljina od kože jelena, ukrašena perlicama oko vrata i rukava. Kimi ju je dala Amaliji, zatim se okrenula da joj da privatnost. Amalija je skinula unuštenu vjenčanicu, osjećajući kako svaki sloj bijele čipke pada poput lanaca koji se kidaju. Kada je obukla haljinu od kože jelena, osjetila se drugačije, lakše, slobodnije. Gledala je dolje na smeđu kožu, na simple design i shvatila da nikada nije osjećala tako udobnu odjeću. Kimi se okrenula i pljesnula rukama, njezin osmijeh još širi. Uzela je Amalijinu ruku i povela je natrag van, očito željna pokazati transformaciju ostalima. Kada su izašle iz vikjapa, sunce je već bilo nisko na horizontu, bacajući narančasto crvenu svjetlost preko cijelog sela. Ljudi su se okupili oko vatre za večeru, miris pečenog mesa ispunjavao je zrak. Amalija je osjetila kako joj se želudac zagrčio, shvatila je da nije jela ništa cijeli dan. Tašin ju je ugledao i klimnuo odobravajući. Bolje, rekao je jednostavno. Vođa Kuruk je također pogledao prema njoj, njegov izraz nešto manje strog nego prije. Čak je i nekoliko drugih žena bacilo poglede prema njoj koji nisu bili potpuno neprijateljski, ali Našota, koja je sjedila odvojena od ostalih, nastavila je gledati s očitim prezirom. Kimi je odvela Amaliju do vatre i pokazala joj da sjedne. Dala joj je drvenu zdjelu s mesom i nekakvim korijenjem koje Amalija nikada prije nije vidjela. Okus je bio jak i začinjen, potpuno različit od utančane hrane na koju je bila navikla, ali bila je gladna i jela je zahvalno. Dok je jela, primijetila je kako je ljudi promatraju. Neki sa znatiželjom, neki sa sumnjom, neki s otvorenom nepovjerenjem. Djeca su šaputala međusobno, pokazujući prema njezinoj bijeloj koži i svjetlosmeđoj kosi. Bila je očito strana, očito različita, očito ne pripadala ovdje, ali bila je slobodna. I to je bilo jedino što je značilo. Tašin je sjeo pokraj nje, njegova prisutnost bila je utješna usred toliko nepoznatog. Bit će teško, rekao je tiho, dovoljno glasno samo da ga ona čuje. Moraš naučiti naš jezik, moraš naučiti naše običaje. Moraš pokazati da možeš doprinijeti, da nisi samo još jedna usta za hraniti. Naučit ću, obećala je Amalija, njezin glas čvršći nego što se osjećala. Što god treba, naučit ću. A tvoj otac će doći, nastavio je Tašin. Možda ne sutra, možda ne idućeg tjedna, ali doći će. I kada dođe, morat ćeš odlučiti hoćeš li se vratiti ili ostati. Amalija je pogledala u vatru, plamenovi su plesali i bacali sjene po licima ljudi oko nje. Ovi ljudi, ovi stranci koji su je gledali sa sumnjom, bila je to sada njezina jedina nada za životom koji nije bio određen od drugih. Neću se vratiti, rekla je tiho, ali s apsolutnom sigurnošću. Što god se dogodi, neću se vratiti. Tašin je klimnuo. Zadovoljstvo se vidjelo u njegovim očima. Dobro, onda od sutra počinješ učiti. Kimi će te podučavati jeziku. Ja ću te naučiti loviti, jahati bolje, preživjeti u ovoj zemlji. Neće biti lako. Ništa vrijedno nije lako, odgovorila je Amalija ponavljajući riječi koje je nekada čula od svoje dadilje, jedine osobe u njezinom prijašnjem životu koja je pokazala ikakvu dobrotu prema njoj. Noć je pala potpuno, nebo iznad njih postalo je crno baršunasto platno prošarano milijunima zvijezda. Amalija nikada nije vidjela toliko zvijezda. U kući svoga oca prozori su uvijek bili zatvoreni teškim zavjesama, svijet vani držan na distanci. Ovdje, pod ovim otvorenim nebom, okružena ljudima koji su je još uvijek smatrali neprijateljem, odjeven, a u jednostavnu haljinu od kože jelena, daleko od svega što je poznavala, ovdje se Amalija Cordero osjećala živom po prvi put u svom životu. Kimi joj je pokazala gdje će spavati, u vikjapu koji je dijelila s 3 druge mlade žene. Bile su ljubazne, ali rezervirane, pokazujući joj gdje može položiti svoju prostirku, ali ne pokušavajući razgovarati s njom. Dok je ležala na prostirci od jelenje kože, slušajući nepoznate zvukove noći u pustinji, hukanje sova, cviljenje kojota u daljini, šuškanje vjetra kroz granje vikjupa, Amalija je pomislila na svoj otac. Vjerojatno je bijesan, razbijao je sve u vidokrugu, urlao naredbe, organizirao potjeru. Don Ramiro također, njegova uvrijeđena ponositost, zahtijevala je osvetu. Vojnici bi bili poslani.
nagrade bi bile ponuđene. Cijeli teritorij bi bio pretragan, ali dok je gledala kroz pukotinu u vikjapu na zvijezde iznad, Amalija se nasmiješila. Neka dođu, neka pokušaju odvući je natrag. Izabrala je, možda po prvi put u svom životu učinila pravi izbor i ne bi se vratila. Zadnji misli prije nego što je zaspala bili su Tašinovi tamne oči, tako pune razumijevanja i jednostavna pitanja koja su promijenila sve. Jesi li izabrala? Ne, nije izabrala Don Ramira, život pokornosti, smrt u tišini. Izabrala je nešto drugo, nešto strašno i nepoznato i opasno. Izabrala je sebe. Dok je san konačno dolazio, Amalia Cordero, kći Don Estebana Cordera, najmoćnijeg farmera na teritoriju, odjeven, a u europsku čipku i obučena da bude savršena supruga, prestala je postojati. Na njezino mjesto nešto novo je počelo rasti. Nešto divlje i slobodno. Netko tko će postati Naira, ona koja je izabrala. Ali ta transformacija bi bila daleko od jednostavna. Kako će Amalija otkriti u danima koji dolaze, sloboda nije dar koji se jednostavno prima. Sloboda je borba koju se mora zaslužiti. Svaki dan iznova. Protiv svijeta koji inzistira da žene moraju biti posjedovane, kontrolirane, zauvijek tihe. I ta borba je tek počela. Amalija se probudila na zvuk aktivnosti izvan vikijapa. Sunce još nije potpuno izašlo, nebo je bilo blijedoplavo s prugama ružičaste i narančaste boje na istoku. Tijelo ju je boljelo na mjestima za koja nije znala da postoje. Mišići nogu od dugog jahanja prethodnog dana, ramena od napetosti, leđa od spavanja na tvrdom tlu. Druge žene u vikijapu već su bile budne i odlazile. Bacile su joj poglede, neki znatiželjni, drugi hladni, ali nitko nije progovorio. Amalija je ustala pokušavajući ne pokazati koliko ju je boljelo kretanje i izašla van. Selo je već bilo živo. Žene su skupljale vodu iz obližnjeg potoka, muškarci su provjeravali oružje i konje, djeca su trčala između vikijapa, njihov smijeh zvonio je u jutarnjem zraku, dim se dizao iz različitih vatri gdje se pripremao doručak. Amalija je stajala tamo, nesigurna što učiniti, osjećajući se izgubljeno i na putu. U kući svoga oca dan bi počeo s dadilja, koja donosi umivaonik tople vode, čistu odjeću savršeno složenu, doručak serviran na porculanskim tanjurima u blagovaonici. Ovdje nije znala čak ni gdje se umiti. Dobro jutro, Tašinov glas je došao iza nje. Okrenula se i vidjela ga kako prilazi, već potpuno odjeven i očito spreman za dan. Spavala si? Malo, priznala je Amalija. Sve je tako različito. Dobro, njegovo lice je bilo ozbiljno. Ako bude prelako, nećeš učiti. Dođi, moraš jesti prije nego počnemo. Odveo ju je do jedne od vatri gdje je Kimi već bila, pomažući starijoj ženi da priprema obrok. Kimi se nasmiješila kada je ugledala Amaliju i pljesnula rukom pokazujući joj da sjedne. Doručak je bio jednostavan, kukuruzni kolači pečeni na vrućem kamenju i sušeno meso. Amalija je jela polako, pokušavajući naviknuti na teksturu i okus. Sve je bilo tako drugačije od maslaca, svježeg kruha i marmelade na koje je bila navikla. Dok je jela, primijetila je Našotu kako stoji u blizini, promatrajući je. Stara vračara nije skrivala svoje neprijateljstvo. Rekla je nešto na apač jeziku, njen glas oštar i kritičan. Nekoliko žena u blizini se nasmijalo. Što je rekla? Upitala je Amalija tiho. Tašin je izgledao neugodno. Rekla je da jedeš kao dijete, malim zalogajima, i da nikada nećeš preživjeti ovdje ako ne naučiš jesti kao ratnik. Amalija je osjetila kako joj lice gori od sramote, ali prisilila se da uzme veći zalogaj. Neće dati Našoti zadovoljstvo da je vidi kako odustaje. Nakon doručka, Tašin je ustao. Vrijeme je da počneš učiti. Prvo jezik. Kimi će te podučavati osnovnim riječima. Zatim posao. Ovdje svatko doprinosi. Nema slugu, nema ljudi koji rade za tebe. Razumiješ? Razumijem, odgovorila je Amalija podižući bradu. Spremna sam. Kimi ju je odvela malo dalje od središta sela do hladovine velikog drveta. Sjedila je i pokazala Amaliji da učini isto. Zatim je počela pokazivati na različite stvari i izgovarati njihova imena na apač jeziku. C, rekla je, pokazujući na kamen. Ceki, ponovila je Amalija, pokušavajući oponašati izgovor. Kimi se nasmijala i klimnula, zatim pokazala na drvo. Čil, ponovila je Amalija. Njen jezik se mučio sa čudnim zvukom koji nije postojao u španjolskom. Tako je nastavljeno satima. Kimi je bila strpljiva učiteljica, ponavljajući riječi više puta, ispravljajući Amalijin izgovor nježno.
Učile su nazive za osnovne stvari: voda, vatra, nebo, sunce, mjesec, hrana, konj. Zatim jednostavne fraze: dobro jutro, hvala, molim te. Amalijina glava je pucala do vremena kada je sunce bilo visoko na nebu. Toliko novih riječi, toliko čudnih zvukova, ali nije odustala. Ponavljala je svaku riječ iznova i iznova, dok je Kimi nije zadovoljno klimnula. U podne Kimi ju je odvela natrag u selo. Žene su bile okupljene oko velike vatre, pripremajući ručak. Starija žena koja je nadzirala, ona ista koju je Amalija vidjela ujutro, pokazala joj da priđe. Progovorila je na Apač jeziku, njen ton bio je strog. Kimi je tiho prevela: ovo je Dezba, ona nadgleda pripremanje hrane. Kaže da ako želiš jesti, moraš naučiti kako pripremati hranu na naš način. Dezba je gurnula drvenu zdelu u Amalijine ruke, zatim je pokazala na hrpu kukuruza koji je trebalo očistiti. Amalija je sjela i počela raditi, nespretno skidajući ljusku. Njezine ruke, meke od života ugode, nisu bile navikle na takav grub rad. Ljuska joj je režala prste, nokti su joj se lomili. Druge žene su promatrale, neke sa zabavom, neke sa prezirom. Našhota je prošla pokraj nje i namjerno nogom razbacala kukuruz koji je Amalija već očistila, prisiljavajući je da počne iznova. Amalija je zagrizla usnu, prisiljavajući se da ne plače, i nastavila raditi. Do večeri njezine ruke su bile ogrebane i bolne, ali uspjela je očistiti sve što joj je Dezba dala. Starija žena je pregledala njen rad, klimnula jednom, nije bilo pohvale, ali ni kritike. Tako su dani počeli prolaziti, svaki pun novih izazova i poniženja. Ujutro se budila prije zore, učila nove riječi s Kimi, zatim radila s drugim ženama. Skupljala vodu iz potoka noseći teške glinene posude koje su joj ozljeđivale ramena, prala odjeću na kamenima kraj rijeke, dok joj se ruke smrzavale u hladnoj vodi, sakupljala drva za vatru u okolnim brežuljcima. Popodne je Tašin preuzimao njezino obrazovanje. Učio ju je jahati na Apač način, bez sedla, koristeći samo pokrivač i kolana za kontrolu konja. Prvo je padala više puta, udarajući tvrdo tlo dok su djeca gledala i smijala se. Ali ustajala je svaki put, ponovo se penjala, odbijajući odustati. Učio ju je prepoznavati ljekovite biljke koje je Našota koristila za liječenje, koje lišće može ublažiti groznicu, koji korijen može zaustaviti krvarenje, koje bobice su otrovne. Učio ju je pratiti tragove životinja u pijesku, čitati znakove koji su joj govorili što je prošlo tamo i kada. Učio ju je koristiti nož, kako ga držati, kako ga baciti, kako ga koristiti za obranu. Njezine prve pokušaje bili su nespretni i opasni, gotovo se porezala nekoliko puta, ali polako, vrlo polako, počela je razumjeti. Noću je padala na svoju prostirku iscrpljena, svaki mišić u tijelu je urlao od bola, ali svako jutro se budila i počinjala iznova. Žene sela je tretirale s hladnom distancom. Većina jednostavno ju je ignorirala, tretirajući je kao da ne postoji. Neke su bile otvoreno neprijateljske, slučajno joj gurala vrući lonac blizu ruke, slučajno joj stajala na noge, slučajno joj bacala blato na čistu odjeću. Najgora od svih bila je Našota. Stara vračara činila je životom Amalije pakao kad god je mogla. Kada bi Amalija sakupljala ljekovito bilje, Našota bi je optužila da bere pogrešne biljke, čak i kada su bile točne. Kada bi Amalija pokušala pomoći s pripremanjem obroka, Našota bi je odgurnula i rekla da sve radi pogrešno. Kada bi Amalija sjela da odmori nakon dugog dana rada, Našota bi joj rekla da je lijena. Zašto me toliko mrzi? Upitala je Amalija Tašina jedne večeri nakon što ju je Našota javno ponizila, optužujući je da donosi nesreću selu. Tašin je bio tih nekoliko trenutaka prije nego što je odgovorio. Našota je izgubila svoju kači prije mnogo godina. Meksički vojnici su je ubili tijekom napada na naše selo. Od tada mrzi sve koji imaju bijelu kožu ili govore španjolski. Za nju ti predstavljaš sve što je oduzelo njezino dijete, ali ja nisam kriva za to, protestirala je Amalija. Ne, nisi, složio se Tašin, ali bol ne slijedi logiku, morat ćeš joj dokazati da si drugačija. Riječima to ne možeš učiniti, samo djelima. Tjedan je prošao, zatim 2. Amalijina koža je potamnila od sunca, njezine ruke su postale žuljave i oštre. Njezin španjolski naglasak u Apač jeziku postajao je sve manje izražen. Naučila je kako zapaliti vatru trljanjem štapića, kako sušiti meso tako da potraje tjednima, kako napraviti korpu od trske. Kimi je postala njezina jedina prava prijateljica.
Mlada djevojka je bila strpljiva i ljubazna, uvijek spremna objasniti običaje koje Amalija nije razumjela, uvijek branila je kada bi druge žene bile pregrubu. Jednog popodneva Kimi ju je odvela do potoka gdje su bile same. Hoću ti reći tajnu, rekla je tiho na lošem španjolskom, i ona je učila Amalijin jezik dok je Amalija učila njezin. Kakvu tajnu? Upitala je Amalija. Mnoge žene ovdje, one te poštuju, čak i ako to ne pokazuju. Vidjet kako radiš, kako ne plačeš, kako nikada ne odustajete. To je hrabro. Ne osjećam se hrabro, priznala je Amalija. Osjećam se prestravljeno svaki dan. To je što čini hrabrošću, rekla je Kimi sa mudrošću koja je bila iznenađujuća za njezine godine. Činiti stvari iako si prestravljena. Tog istog dana dogodilo se nešto što je promijenilo percepciju sela o Amaliji. Bile su blizu potoka, Amalija, Kimi i nekoliko drugih mlađih žena skupljale su divlje bobice. Sunce je bilo vruće, zrak bio je nepokretan. Amalija je radila tiho, njezina košara se polako punila crvenim bobicama. Iznenada Kimi je vrisnula. Amalija se okrenula i vidjela Guju kako se uvija oko Kimijin stopala. Bilo je to grmećuša, smrtonosno otrovnu zmiju. Druga djevojka se smrznula od straha. Njezino lice postalo bijelo. Sve ostale su se povukle vrišteći, ali Amalija, bez razmišljanja, zgrabila je štap koji je ležao u blizini i zamah nula ga prema zmiji. Prvi udarac je promašio. Zmija se okrenula prema njoj, zveketajući svojom grmećušom, spremna napasti. Amalija je zamahula opet, ovaj put pogodivši zmiju direktno po glavi. Kreatura je pala, osakaćena, ali još uvijek opasna. Zamahula je treći put, četvrti, peti, sve dok zmija nije prestala se kretati. Tada je pala na koljena, njezine ruke tresu se nekontrolirano. Shvatila je što je upravo učinila, koliko je blizu bila smrti, ali također je shvatila nešto drugo. Nije oklijevala, nije razmišljala. Vidjela je Kimi u opasnosti i djelovala. Kimi je trčala k njoj i zagrlila je čvrsto. Suze su tekle niz njezino lice, dok je ponavljala riječi na apač jeziku koje Amalija još nije naučila, ali njihovo značenje je bilo jasno. Hvala, hvala, hvala. Druge djevojke su se skupile oko njih, gledajući Amaliju s novim poštovanjem. Jedna od njih, koja je ranije bila posebno hladna prema njoj, položila je ruku na Amalijino rame i klimnula. Jednostavni gest, ali pun značenja. Kada su se vratile u selo, priča o tome što se dogodilo već se širila. Žene su se okupile oko Kimi, provjeravajući je, zatim gledale prema Amaliji s različitim izrazima. Čak i Dezba, stroga nadzornica hrane, klimnula je prema Amaliji s nečim što je moglo biti odobravanje. Ali Našota, kada je čula priču, samo je pljunula na tlo i okrenula se, odbijajući priznati bilo što dobro u Amaljinim dijelima. Te večeri, vođa Kuruk ju je pozvao da sjedne pokraj njega kraj vatre, čast koja do tada nije bila ponuđena. Progovorio je na apač jeziku, njegove riječi bile su svečane. Tašin je preveo. Vođa Kuruk kaže da si danas pokazala hrabrost. Kaže da zaštita jednog člana plemena vrijedi više od 1000 riječi. Kaže da si počela zaslužiti svoje mjesto među nama. Amalija je osjetila kako joj se grlo steže od emocije. Recite mu da sam zahvalna i da ću nastaviti raditi svaki dan da dokažem da pripadam ovdje. Kuruk je klimnuo kada je Tašin preveo njezine riječi. Zatim je ustao i otišao, ali prije nego što je nestao, okrenuo se i rekao nešto još. Kaže da sutra ideš na svoj prvi lov, preveo je Tašin. Ako želiš biti dio plemena, moraš naučiti loviti. Amalija je osjetila mješavinu uzbuđenja i straha. Lov. To bi bilo potpuno izvan bilo čega što je ikada iskusila, ali klimnula je. Bit ću spremna. Tu noć, dok je ležala na svojoj prostirci, Amalija je razmišljala o tome koliko se promijenila u samo 2 tjedna. Njezine ruke, nekada meke i bijele, sada bile su tamne i žuljave. Njezino tijelo, nekada slabo od nedostatka fizičke aktivnosti, sada bilo je čvršće, jače. Njezin nekada ispunjen brigama o etiketi i vanjskim ljepotom, sada bio je fokusiran na preživljavanje, na učenje, na dokazivanje. Ali najvažnija promjena nije bila fizička. Bilo je nešto dublje. Osjećala se živa. Po prvi put u svom životu svaki dan je značio. Svaki izbor je bio njezin, svaki uspjeh zaslužen njenim vlastitim rukama. Sljedeće jutro budila se prije zore. Tašin ju je već čekao držeći luk i tulac strijela. Prije nego što možeš loviti jelena ili bison, moraš naučiti pucati, rekao je. Dođi.
Odveo ju je izvan sela, na otvoreni prostor između brežuljaka. Postavio je ciljeve, komade kore vezane na grane. Prvo, moraš naučiti kako držati luk, počeo je, pokazujući joj. Tvoja dominantna ruka povlači tetivu, druga drži luk čvrsto, ali ne prenapeto. Amalija je pokušala oponašati njegov stav, ali luk je bio težak i nezgodan. Kada je pokušala povući tetivu, jedva je mogla pomjeriti. Jače, rekao je Tašin, koristi leđa, ne samo ruku. Pokušala je opet, ovaj put koristeći cijelo tijelo. Tetiva se povukla unazad, ali kada je pustila, strijela je otletjela divlje, promašujući cilj za nekoliko metara. Opet, rekao je Tašin jednostavno, i tako je nastavljeno. Strijela za strelicom, pokušaj za pokušajem. Njezine ruke su počele drhtati od napora, ramena su gorjela, ali nastavljala je. Do podneva njezini prsti su krvarili gdje je tetiva režala kožu, ali također je počela pogađati cilj, ne u sredinu, ali barem ga je pogađala. Dovoljno za danas, rekao je Tašin. Trebamo govoriti o nečem drugom. Odveo ju je do hladovine velikog kamenja i sjeli su. Tvoj otac, počeo je Tašin. Naši izviđači su ga vidjeli. Dolazi s vojnicima. 30 ili 40 ljudi, dobro naoružanih. Bit će ovdje za 3, možda 4 dana. Amalijino srce je poskočilo u njenim grudima. Znala je da će ovaj trenutak doći, ali nije bila spremna. Što će se dogoditi? Vođa Kuruk je pozvao ratno vijeće. Morat ćemo odlučiti, boriti se ili pregovarati. Neki muškarci žele borbu. Kažu da dopuštanje tvojom ocu da zahtjeva tvoj povratak pokazuje slabost. Drugi žele pregovarati. Kažu da gubljenje života nije vrijedno jedne žene. Jedne žene, ponovila je Amalija tiho. To je sve što sam, zar ne? Uzrok problema. Ne, rekao je Tašin čvrsto, ti si razlog. Razlog zašto se borimo. Razlog zašto ne dopuštamo moćnim muškarcima uzeti što žele bez pitanja. Razlog zašto vjerujemo da svaka osoba zaslužuje izbor. Ali ako ljudi umru zbog mene, tada umiru za nešto u što vjeruju, prekinuo ju je Tašin, kao što su mnogi umrli prije. Ali to je odluka ratnog vijeća, ne tvoja. Tvoja odluka je samo jedna. Ako tvoj otac zahtjeva tvoj povratak, hoćeš li otići? Amalija je gledala preko pustinje, prema planinama u daljini. Negdje tamo, Don Esteban Cordero jahao je s vojskom, siguran u svoju moć, siguran u svoje pravo da uzme natrag ono što smatra svojom imovinom. Ali ona više nije bila njegova imovina. Više nije bila Amalija Cordero, kći koja se mora pokoravati. Postajala je nešto drugo, netko drugo. Ne, rekla je, njezin glas čvrst. Neću otići. Bez obzira što se dogodi, neću se vratiti. Tašin se nasmiješio, prvi pravi osmijeh koji je vidjela na njegovom licu. Dobro, onda se pripremamo za borbu. Te večeri, dok je selo pripremalo se za dolazak Dona Estebana, Amalija je sjela sa Kimi i nastavila učiti jezik. Ali ovaj put, riječi koje je učila bile su drugačije. Ratnik, borba, sloboda, izbor. I jedna posebna riječ koju je Kimi naučila s posebnom pažnjom. Naira. Što je značilo ona koja je izabrala. To je tvoje ime sada, rekla je Kimi. Više nisi Amalija, ti si Naira. I dok je ponavljala to ime, osjećajući kako zvuči na njenom jeziku, nešto unutar nje se promijenilo. Zadnji komadići stare Amalije, prestravljene djevojke u bijeloj vjenčanici, otpali su. Na njezino mjesto stajala je Naira. I Naira se neće vratiti 3 dana kasnije, prašina se pojavila na horizontu. Naira, jer sada je mislila na sebe s tim imenom, stajala je na rubu kanjona promatrajući kako se oblak crvene prašine približava. Njezino srce je lupalo, ali ruke su joj bile stabilne. U posljednja 3 dana selo se transformiralo u utvrdu. Muškarci su provjeravali oružje, oštrili noževe, pripremali strijele. Žene su sakupljale dodatnu hranu i vodu, pripremale lijekove, prenosile djecu i starije na sigurnije mjesto dublje u kanjonu. Naira je radila zajedno s njima, ne kao strankinja, nego kao član plemena. Pomagala je nositi teške vreće, pripremati zavoje od trske, skupljati ljekovito bilje koje će našota trebati ako bude ranjenika. Stara vračara je i dalje odbijala razgovarati s njom direktno, ali najmanje više nije pljuvala kada bi je vidjela. Tašin je stajao pokraj nje sada, njegov pogled također fiksan na približavajuću prašinu. 37 muškaraca, rekao je. Naši izviđači su izbrojali. Svi naoružani puškama i mačevima. Tvoj otac ne dolazi pregovarati. Nikada nije bio čovjek pregovaranja.
odgovorila je Naira tiho. On uzima što želi ili uništava što ne može uzeti. Ratno vijeće je odlučilo, nastavio je Tašin. Nećemo predati te, ali također nećemo napasti prvi. Daćemo mu priliku da ode mirno. Ako odbije, nije završio rečenicu, ali značenje je bilo jasno. Vođa Kuruk se pridružio njima, njegov izraz bio je ozbiljan. Progovorio je na Apač jeziku, njegove riječi odmjerene i čvrste. Vođa kaže da moraš ostati skrivena dok on razgovara s tvojim ocem, preveo je Tašin. Ako te Don Esteban vidi, može izgubiti razum i napasti bez razmišljanja. Ne, rekla je Naira, njezin glas jači nego što se osjećala. Neću se skrivati. On treba vidjeti što sam postala. Treba razumjeti da sam napravila svoj izbor. Kuruk je pogledao prema njoj, zatim prema Tašinu. Nešto je prošlo između njih, tihi razgovor bez riječi. Konačno vođa je klimnuo. Kaže da možeš stajati s nama, preveo je Tašin, ali moraš ostati tiha. Ovo je razgovor između vođa. Vojska Don Estebana stigla je do ulaza kanjona dok je sunce bilo na vrhuncu neba. Naira ih je mogla vidjeti jasno sada. Muškarci u prašnjavim uniformama, neki vojnici, neki rančeri koje je njezin otac unajmio. Svi naoružani, svi spremni za nasilje. Na čelu jahao je Don Esteban Cordero na svom crnom žderepcu. Njegovo lice bilo je crveno od bijesa i sunca. Pokraj njega jahao je Don Ramiro Salazar, čovjek kojem je trebala biti supruga. Njegov izraz bio je mješavina ponositosti i osvete. Apači su bili poredani na rubu kanjona. 20 ratnika, najbolje naoružani i najhrabriji. Između njih stajala je Naira, odjevena u haljinu od jelenje kože. Njezina kosa, sada ispletena u Apači stilu s vrpcama od koljena, njezina koža zatamnjena od sunca. Kada je Don Esteban pogledao prema gore i vidio je, njegov konj se zaustavio naglo. Njegova usta su se otvorila u nečujnom šoku. Don Ramiro je isto tako zurio. Njegov izraz bio je nevjerice. Amalia, Don Esteban je konačno pronašao svoj glas, koji je odjeknuo kroz kanjon. Što su ti učinili? Što su ti ovi divljaci učinili? Prije nego što je Naira mogla odgovoriti, vođa Kuruk je uzjahao naprijed nekoliko koraka. Progovorio je na španjolskom. Njegov naglasak bio je jak, ali riječi jasne. Nismo joj učinili ništa što ona nije željela. Ona je ovdje po vlastitoj volji. Po vlastitoj volji? Don Esteban je revnuo od smijeha koji nije sadržavao humor. Ona je dijete. Ona ne zna što želi. Vi ste je ukrali od njezine obitelji, od njezine pravedne obaveze. Nisam dijete. Nairin glas je izašao jače nego što je očekivala, prekinuvši svoj otac. Sve su se glave okrenule prema njoj. I nisam ukradena. Izabrala sam otići. Don Esteban je zurio u svoju kći kao da je nikada prije nije vidio. I u nekom smislu možda nikada nije. Sva njegova života vidio je samo ono što je htio da ona bude. Tihu, pokornu, poslusnu. Nikada nije zaista pogledao i vidio osobu koju je odgajao. Izabrala? Njezin otac je pljunuo riječ. Ti nemaš pravo izbora. Ja sam tvoj otac. Ja odlučujem što je najbolje za tebe. Ne više, rekla je Naira. Ovdje moje riječi imaju težinu. Ovdje moj izbor znači nešto. I ja biram ostati. Don Ramiro je potjerao svog konja naprijed. Njegov izraz bio je bijesan. Ova žena je obećana meni. Imamo ugovor, potvrđen pred Bogom. Ona je moja. Nisam ničija, rekla je Naira hladno. I nikada neću biti tvoja. Don Ramiro je posegnuo za pištoljem, ali Don Esteban je podigao ruku, zaustavljajući ga. Njezin otac je sjahao, his pokreta spori i kontrolirani, očito pokušavajući kontrolirati svoj bijes. Amalia, rekao je, probajući drugačiji pristup, razumijem da si zbunjena. Ovi ljudi su ti isprali mozak, natjerali te da misliš da želiš ovaj divlji život. Ali dođi kući, zaboravit ćemo sve ovo. Možemo poništiti vjenčanje s Don Ramirom ako to želiš. Možemo pronaći ti drugog muža, mlađeg, ljubaznijeg, ali moraš doći kući. Bilo je nešto gotovo tužno u njegovom glasu, kao da je zaista vjerovao da novčom dobrotom može popraviti ono što je slomljeno. Ali Naira je znala bolje. Njezin otac nije razumio, nikada nije bio u stanju razumjeti da problem nije bio Don Ramiro specifično. Problem je bio da nikada nije upitana, nikada joj nije data moć nad vlastitim životom. Ne, rekla je jednostavno, ovo je moj dom sada. Don Esteban je stajao tamo dugo trenutak, njegov izraz prelazio od nevjerice do tuge do bijesa. Konačno, bijes je pobjedio. Lijepo, njegov glas je postao hladan, sve lažne topline nestale. Onda nisi više moja kći. I ako nisi moja kći, onda nisi ništa.
samo još jedna apečej koje treba odstraniti. Okrenuo se prema svojim muškarcima i viknuo: pripremite se, uzimamo je silom. Vojnici su počeli dizati svoje puške, ali Apači su bili brži. U jednom tečnom pokretu 20 lukova je bilo napeto, 20 strijela usmjereno prema dolje. Čekaj, vođa Kuruk je viknuo. Ne mora biti krvi, otići mirno i nitko neće biti povrijeđen. Ali Don Esteban nije bio čovjek koji je ustukivao pred prijetnjama. Pucajte, viknuo je svojim vojnicima. Sve je eksplodiralo u kaos. Prvi metak je prošao pored Nairinog uha s oštrim zviždućem zvukom. Strijele su poletjele sa pač lukova, padajući među vojnike Don Estebana. Vriskovi su odjekivali, konji su se propijalili i bacali jahače. Povuci se. Tašin je zgrabio Nairinu ruku, pokušavajući je povući nazad prema sigurnosti kanjona. Ali Naira je vidjela nešto što je smrznulo njenu krv. Kimi, njena mlada prijateljica, bila je bliže rubu nego što je trebala biti, pokušavajući dohvatiti strijelu koja joj je pala. I Don Ramiro, njegov pištolj, usmjeren direktno prema djevojčici, prst na obaraču. Bez razmišljanja, Naira se otrgla Tašinovom hvatišu i potrčala. Sve se usporilo, svaki trenutak razvučen u vječnost. Vidjela je kako se Don Ramirov prst stisnuo, vidjela bljesak vatre iz cijevi pištolja, vidjela metka kako leti prema Kimi. Bacila se naprijed, gurnjula Kimi u stranu. Osjetila je udarac, kao da ju je netko udario čeličnom šipkom u rame, ali nije bilo boli. Još ne. Kimi je pala u sigurnost, a Naira se našla na tlu, krv joj je curila niz ruku. Naira! Tašinov krik je mogao probuditi mrtve. Bio je pokraj nje u sekundi, podižući je, njegovi prsti već pritiskali ranu, pokušavajući zaustaviti krvarenje. Oko njih bitka je bjesnila. Apači su imali visinu prednost, njihove strijele su pale precizno među vojnike, ali vojnici su imali puške, koje su dosizale dalje i ubijale brže. Već je 3 Apača bilo na tlu, nepomičnih. Vođa Kuruk je urlao naredbe, preusmjeravao svoje ratnike. Oni su se povukli dublje u kanjon koristeći stijene kao zaštitu, pretvarajući bitku iz otvorenog sukoba u zasjedu gdje su njihova poznavanje terena davalo prednost. Don Esteban je navaljivao svoje muškarce naprijed, njegov bijes je prevladao razum. Ne stajte, uđite u kanjon, dohvatite je. Ali kanjon je bila zamka. Uske staze, visoki zidovi, broj neskrivenih mjesta, odakle su Apači mogli napadati. Vojnici koji su ušli našli su se pod napadom iz svih strana. Strijele su padale iz iznenađujućih kutova. Kamenje se kotrljalo s visina. Apači koji su poznavali svaku stazu mogli su se kretati brzo i napasti, zatim nestati prije nego što bi vojnici mogli uzvratiti vatru. Tašin je nosio Nairu dublje u kanjon, prema sigurnom mjestu gdje su žene i djeca bili sakriveni. Njezino rame je sada gorjelo poput vatre, krv je curila kroz njegove prste, bez obzira koliko je čvrsto pritiskao. Našota, viknuo je, trebam našotu. Stara vračara je izašla iz vikjapa, njezino lice bilo je ozbiljno. Kada je vidjela Nairu, krvareću i blijedu, nešto je prošlo preko njenog izraza. Možda sućut, možda samo profesionalna briga ljekara. Gestikulirala je da Tašin položi Nairu na prostirku. Zatim je počela raditi, njezine ruke bile su vješte i sigurne unatoč godinama. Prvo je istražila ranu, njezini prsti probijali pomno. Metak je prošao kroz, rekla je na Apač jeziku. To je dobro, ali ozlijedila je mišić. Morat će se zaviti čvrsto. Dok je našota radila, očišćavala ranu s vodom i nanošeća paste, napravljene od ljekovitih biljki, Naira je mogla čuti bitku koja se nastavlja vani. Pucnji, vriskovi, urlici bijesa i bola. Kimi je utrčala unutra, suze su joj tekle niz lice. Bacila se na koljena pokraj Naira i uhvatila je za ruku, govoreći brzo na Apač jeziku. Ona kaže da joj je spasila život, preveo je Tašin. Njegova ruka još uvijek držala Nairu drugu ruku. Kaže da joj je vječno dužnica. Nije bilo vremena za razmišljanje, prošaptala je Naira, njezin glas slab. Samo sam vidjela je u opasnosti i djelovala bez straha za sebe, završio je Tašin. To je definicija hrabrosti, Naira. Našhota je nešto izgovorila, njen ton nekarakteristično nježan. Tašin je preveo. Kaže da si gluha kao što je njezina kći bila. Gluha, ali hrabra. Kaže da bi njezina kći bila ponosna da je poznavala. To bio najviše što je Našota ikada dala kao pohvalu. Naira je osjetila suze kako joj nabujaju u očima, ali ih je pritisnula. Sada nije bilo vremena za slabost. Bitka? Uspjela je pitati. Što se događa?
Tašin je pogledao prema ulazu Vikijapa, njegov izraz bio je zabrinut. Vojnici tvoga oca ulaze u kanjon, to je greška. Mi poznajemo svaku stazu, svako skrovište, ali oni su brojniji i ako se bore do kraja, ne morao je završiti. Svako znao je da bi bitka do kraja mogla uništiti pleme, čak i ako pobjede. Naira je pokušala ustati, ali Našota je gurnula ju natrag. Ostani, rekla je strogo na lošem španjolskom, prva riječ koju je ikada direktno uputila Nairi. Previše si krvarila, krenut ćeš samo ako želiš umrijeti. Ali moram zaustaviti ovo, protestirala je Naira. Ljudi umiru zbog mene, zbog mog izbora. Ne možeš zaustaviti ljude koji su odlučeni ubijati, rekao je Tašin nježno. To je lekcija koju svi učimo na najtežem putu, ali Naira je vidjela nešto u njegovim očima. Strah, ne za sebe, već za svoj narod, za Kimi, za sve koje je počela smatrati obitelji. Postoji način, rekla je iznenada. Moj otac ne želi rat, želi mene. Ako mu razgovarati, ako mu mogu objasniti, nećeš ga uvjeriti, rekao je Tašin. Već si pokušala. Vidio si kako je reagirao. Tada sam govorila pred svima, pred njegovim muškarcima, pred vođom Kurukom. On nije mogao pokazati slabost. Ali ako mu mogu govoriti nasamo, otac prema kćeri možda... Ne, rekao je Tašin čvrsto. Previše je opasno. Ali Naira je već donijela odluku. S naporom koji je iznio svaki udarac njenog srca, podigla se na noge. Sobu je se okretala oko nje, ali držala se stabilno silom volje. Ovo je moj izbor, rekla je, kao što je bila moj izbor pobjeći, kao što je bila moj izbor ostati. Sada je moj izbor pokušati zaustaviti krvoproliće. Našota je rekla nešto oštro na apač jeziku, ali Naira nije trebala prijevod da razumije. Stara vračara je smatrala je ludom, možda je bila u pravu. Naira je izašla iz Vikijupa, zadržavajući se na zidu za podršku. Njezino rame je gorjelo, zavoji su već bili natopljeni svježom krvi, ali noge su je nosile naprijed. Bitka se bila pomakula dublje u kanjon. Mogla je vidjeti tijela na tlu, i apači i vojnici, mogla čuti vriskove ranjenika. Dim je visio u zraku od pucnjave pušaka, miješajući se s prašinom. Tašin je bio odmah pokraj nje, njegov ruku podupirući je. Ako ideš, idem s tobom. Ne, rekla je, trebam uraditi ovo sama. Naira, molim te, pogledala ga je, pokušavajući prenijeti cijelu dubinu svoje odlučnosti. Vjeruj mi, kao što sam ja vjerovala tebi kada si došao u kapelu. Nešto se promijenilo u njegovim očima. Klimnuo je polako. Bit ću blizu. Ako te pokuša povrijediti, znam. Krenula je prema zvuku borbe. Svaki korak bio je agonija. Krv joj je curila niz ruku, blijedost je hvatala njezin vid, ali nastavljala je. Pronašla ga na stazi koja je vodila dublje u kanjon, njegov mač izvučen, njegova uniforma prskana krvi, nije znala čija. Don Ramiro je bio pokraj njega, također naoružan, također krvav. Oče! Njezin glas je bio slab, ali odnio se kroz dim i kaos. Don Esteban se okrenuo, njegov izraz bio je divlji. Kada je vidio je krvareću, blijedu, jedva stojeću, nešto je prošlo preko njegovog lica. Možda ožalošćenje, možda sram, možda samo ljutnja da je prisiljen suočiti se s posljedicama svojih izbora. Amalija, rekao je, njegov glas bio je hrapav. Naira, ispravila ga je nježno, moje ime je sada Naira. Približila se polagano, svaki korak odmereno i pažljivo. Mogla je osjetiti Tašina prisutnost iza nje, skrivenu ali budna, spreman intervenirati ako bude potrebno. Pogled što si učinio, rekla je tiho, pokazujući oko njena tijela krv, razaranje. Pogledaj koliki je to cijena da me natjeraš da se vratim. Vrijedi li to? Vrijedi li jedan život, moj život, svih ovih smrti? Don Esteban je gledao oko sebe kao da je zaista vidio razaranje po prvi put. Njegov mač je spustio malo, njegova ramena su se povila. Ti si moja kiči, rekao je, ali njegova glasa je nedostajao ranija sigurnost. Moja jedina kiči, kako mogu jednostavno te pustiti? Nikada me nisi imao, rekla je Naira približavajući se. Sada je bila dovoljno blizu da vidi linije umora na njegovom licu, sjedu u njegovoj kosi koju nikada prije nije primijetila. Mislim da si, jer si kontrolirao svaki aspekt mog života, ali osoba koju si kontrolirao, to nikada nisam bila ja. Bila sam samo ono što si ti htio da budem. Htio sam da budeš sigurna, rekao je Don Esteban, njegov glas se slomio. Htio sam da imaš dobar život. Čiji život? Tvoj ili moj? Tišina se protegla između njih, ispunjena samo zvucima bitke koja je jenjavala u daljini. Apači su bili slišali naredbe da povuku, vođa Kuruk je vjerojatno primijetio Nairin odlazak
i razumio je što pokušava učiniti. Don Ramiro je uzjahao naprijed, njegov pištolj još uvijek u ruci. Dosta ovog sentimentalnog gluposti, ona je bila obećana meni. Imam pravo, nemaš nikakva prava, prekinula ga je Naira, okrećući se da ga pogleda direktno. Nikada nisi imao. Jer ja nisam vlasništvo koje se može prenositi. Nisam roba koja se može trgovati. Ja sam osoba. I ja te ne biram. Don Ramiro je podigao pištolj, usmjeravajući ga prema njoj. Onda ću te ubiti. Ako ne mogu te imati, nitko neće. Strijela je udarila njegovu ruku prije nego što je mogao povući okidač, izbacujući pištolj iz njegovih prstiju. Tašin je izašao iz svog skrovišta. Njegov luk već napeto s drugom strelicom. Sljedeća ide u tvoje srce, rekao je hladno. Vojnici Don Estebana su počeli okružavati, ali njihov vođa je podigao ruku, zaustavljajući ih. Ne, rekao je Don Esteban tiho. Gledao je svoju kći. Ne, više nije bila njegova kći. Bila je nešto novo, nešto što nikada prije nije bilo, i vidio je nešto što ga je zastrašilo, potpunu odlučnost. Pozvao sam rat nad narodu koji ti je dao utočište, rekao je polako. Ubio sam njihove ljude i sve zato što nisam mogao prihvatiti da moja kći, da ti imaš pravo izbora. Da, rekla je Naira jednostavno. Don Esteban je stajao tamo dugo trenutak. Njegov izraz bio je borba između onoga što je uvijek vjerovao i onoga što je bio prisiljen vidjeti. Konačno spustio je mač. Idemo, rekao je svojim muškarcima. Idemo kući. Što? Don Ramiro je eksplodirao. Ne možeš jednostavno. Rekao sam idemo. Don Esteban je revnuo. Njegov stari autoritet se vratio. Ova žena više nije moja kači. Neka živi ili umire s ovim divljacima. Više nije moja briga. Ali dok se okretao da ode, pogledao je natrag jednom. I u njegovim očima Naira je vidjela nešto što nikada prije nije vidjela. Poštovanje. Možda čak i ponos, iako je bolio priznati. Budi sigurna, Naira, rekao je tiho, koristeći njezino novo ime po prvi put. Zatim je sjahao, okupio svoje preživjele muškarce i jahao iz kanjona. Čim su nestali, Naira je osjetila kako joj noge popuštaju. Tašin ju je uhvatio prije nego što je pala, podižući je u svoje ruke. Gluha ženo, rekao je, ali bila je toplina u njegovom glasu. Hrabra gluha ženo. Dok ju je nosio natrag prema Vikiapu gdje je Našota čekala, Naira je pogledala oko sebe. Pleme se okupljalo, bojovnici se vraćali, žene i djeca izlazili iz skrovišta. Bilo je ranjenika koji će trebati njegu. Bilo je mrtvih koji će trebati isplakaliti. Bilo je toliko za učiniti, ali također je bilo nešto drugo. Bilo je pobjeda. Ne pobjeda oružja ili sile, već pobjeda izbora. Pobjeda prava, da se kaže ne. Pobjeda slobode. Vođa Kuruk je došao da je vidi dok je Našota ponovno zavijala njezinu ranu, ovaj put ispravno. Progovorio je na apač jeziku, njegove riječi bile su svečane i važne. Kaže da si danas pokazala hrabrost koja nadilazi bilo koju bitku, preveo je Tašin. Kaže da si zaslužila tvoje ime, Naira, ona koja je izabrala. I kaže da od danas ti si potpuno članica plemena. Nitko neće više dovesti u pitanje tvoje mjesto među nama. Suze su konačno došle, suze olakšanja i bola i iscrpljenosti i čiste nepokvarene radosti. Naira je plakala dok je Našota završavala previjanje, dok je Kimi držala njenu ruku, dok je Tašin stajao kraj nje kao tihi čuvar. Plakala je za djevojkom koju je bila, za ocem koji nikada nije razumio, za životom koji je ostavila iza sebe, ali također je plakala od sreće, za životom koji je izabrala, za obitelji koji je pronašla, za budućnosti koja je sada bila njezina da oblikuje. Te noći dok je selo liječilo svoje rane i žalilo svoje mrtve, Naira je sjedila uz vatru s ostalima. Našota je sjedila pokraj nje, ne blizu, ali ne više odvojeno. To je bio malen korak, ali značajan. Tašin je sjeo s druge strane, njegova prisutnost je bila utješna i čvrsta. Tvoja rana će zarastiti, rekao je tiho, ali ostavit će ožiljak. Dobro, odgovorila je Naira, pogledavši svoje previjeno rame. Neka ožiljak ostane, podsjetit će me na cijenu slobode i da je vrijedi platiti. Gledali su u vatru zajedno, dok su se zvijezde pojavljivale jedna po jedna na noćnom nebu. Negdje tamo, Don Esteban Cordero Yahao je natrag u svoj svijet moći i kontrole, svijet gdje su kćeri bile vlasništvo i žene nisu imale glas. Ali ovdje, u ovom kanjonu, u ovom plemenu, Naira je pronašla nešto drugačije. Pronašla je mjesto gdje je njezin izbor znači, gdje je njezina hrabrost bila priznata, gdje je njezin glas bio čut. Pronašla je dom. 6 mjeseci je prošlo od bitke u kanjonu.
Naira je stajala na istoj litici gdje je gledala vojsku svoga oca kako se približava onog kobnog dana, ali sada je sve bilo drugačije. Njezino rame je zacijelilo, ostavljajući bijeli ožiljak koji je nosila s ponosom. Njezine ruke bile su čvrste i snažne od mjeseci rada. Njezin apać jezik bio je sada tečan, s tek blagim naglaskom koji je izdavao njeno podrijetlo. Njezina koža bila je potamnila gotovo do iste boje kao i njenih sestara iz plemena, ali najveća promjena nije bila vidljiva očima. Bila je u načinu kako je stajala, s leđima uspravnim, bradom podignutom, očima koje su gledale svijet bez straha. Bila je u načinu kako su je ljudi zvali Naira, nikada Amalija. Bila je u načinu kako je pripadala ovom mjestu, ovim ljudima, ovom životu koji je izabrala. Razmišljaš o njemu? Tašinov glas je došao iza nje, nježan i razumijevajući. Okrenula se i nasmiješila. U posljednjih 6 mjeseci veza između nje i Tašina je rasla iz zahvalnosti u nešto dublje. Nije bilo dramatičnih izjava ili velikih gesta, jednostavno prirodno rast razumijevanja, poštovanja i na kraju ljubavi. Ponekad, priznala je, pitam se je li promijenio, pitam se razumijeva li sada zašto sam morala otići. Možda nikada neće razumijeti, rekao je Tašin pridružujući joj se na litici. Neki ljudi su previše ukorijenjeni u stare načine, ali to nije tvoja briga više. Bila je u pravu. Naira je čula vijesti s trgovcima koji su prolazili kroz teritorij. Don Esteban Cordero se povukao u svoju hacijendu i rijetko se viđao. Don Ramiro Salazar oženio se drugom ženom, kćerkom drugog bogatog farmera. Svijet koji je ostavila nastavio je okretati bez nje, što je bio istovremeno tužno i oslobađajuće. Kimi me traži, rekla je Naira. Kaže da danas trebam naučiti nešto važno. Tašin se nasmiješio. Znam, tražila me je da dođem također. Hajdemo. Pronašli su Kimi blizu potoka, gdje je mlada djevojka pripremala tkaninu za bojanje. Uz nju bile su 3 druge mlade žene iz plemena, sve smiješeći se i šapćući međusobno. Naira, Kimi je zazvala, njezino lice je sjalo. Konačno, danas te učimo nešto što svaka apači žena mora znati. Što je to? Upitala je Naira sa sumnjičavošću koja je izazvala smijeh. Jedna od drugih djevojaka, Ama, pokazala je prema kotlu koji je vrio nad malom vatrom. Kako napraviti tradicionalno vjenčano odjelo, rekla je. Nairindah je zastao. Pogledala je prema Tašinu koji je izgledao jednako iznenađen ili je možda samo dobro glumio. Vjenčano odjelo, uspjela je reći. Kimi se je nasmiješila lukavo. Ne budi toliko iznenađena. Cijelo pleme zna kako Tašin gleda na tebe i kako ti gledaš na njega. Vođa Kuruk je već dao svoj blagoslov. Naira je osjetila kako joj toplina puni lice. Pogledala je prema Tašinu, koji je sada također izgledao neugodno. Rijedak vid za ratnika koji se suočio s mnoštvom neprijatelja bez treptanja. Mi nismo, počela je, zatim se zaustavila. Zašto poricati ono što je bilo očigledno svima, uključujući njih samih? Tašin je pristupio uzimajući njezinu ruku. Htio sam te pitati pravilno, rekao je tiho, s ceremonijom, s poštovanjem tradicije, ali izgleda da su naše sestre odlučile ubrzati stvari. Tradicija kaže da žena može također pitati muškarca, rekla je Ama. Njezine oči su se sijale od zabave. Možda Naira treba biti ona koja pita. Naira se je nasmijala. Osjećaj radosti koji je ispunio njezinu prsa bio je gotovo previše da podnese. Okrenula se prema Tašinu, držeći obje njegove ruke sada. Tašin, rekla je. Njezin glas bio je čvrst unatoč uzbuđenju koje je osjećala. Prije 6 mjeseci ti si mi dao nešto što nitko drugi nikada nije dao. Izbor. Ti si mi pokazao da mogu biti više nego što su drugi zamislili. Ti si me učio, štitio me, vjerovao u mene kada nisam vjerovala u sebe. Hoćeš li... Zastala je, iznenada nervozna. Da, rekao je Tašin jednostavno. Osmijeh se širio preko njegovog lica. Na bilo koje pitanje koje želiš pitati, odgovor je da. Žene su eksplodirale u radosne povike, pljeskajući i smijajući se. Čak i Našota, koja je prolazila u blizini, zaustavila se i klimnula odobravanje prije nego što je nastavila svoj put. Sljedeći tjedni bili su vrtlog pripreme. Naira je učila kako napraviti tradicionalno vjenčano, odjelo od najfinije jelenje kože, ukrašeno perlicama i bodljama dikobraz, koje je trebala skupiti i pripremiti sama. Kimi i druge žene pomogle su joj, ali inzistirala su da većina rada mora biti njezin, to je bila tradicija. Dok je radila, Naira je razmišljala o razlici između ovog vjenčanja i onoga kojeg je pobjegla. Tada
Sve je bilo odlučeno za nju. Haljina, ceremonija, čak i suprug. Sada svaki šav koji je zašivala, svaka perlica koju je postavljala, bio je njen izbor. Ovaj brak nije bio transakcija ili dužnost. Bio je izbor, napravljen slobodno, iz ljubavi. Tašin je također bio zauzet, pripremajući darove koje će ponuditi. Konji, pokrivači, oružje koje je sam napravio. U Apache kulturi muškarac je pokazivao svoju vrijednost kroz ono što je mogao pružiti i Tašin je bio odlučan pokazati plemeniti da je Naira vrijedna svega što je mogao dati. Vođa Kuruk je postavio datum za ceremoniju, nova mjesec dana dalje. To je dalo vremena za pripreme, ali također je dalo vremena da riječ se proširi. Trgovci koji su prolazili kroz teritorij prenijeli su vijest i na Nairin začuđenje počeli su dolaziti gosti. Prvo su stigli članovi drugih Apache grupa, prijateljske grupe, koje su imale veze s Kurukovim plemenom. Donosili su darove i čestitke i također znatiželjnost. Htjeli su vidjeti bijelu ženu koja je postala jedna od njih. Zatim su došli drugi, Pueblo trgovci koje je Tašin poznavao, čak i nekoliko Meksikanaca koji su trgovali pošteno s Apache narodom. Svako dolazak širio je priču Naira dalje, priču o ženi koja je izabrala slobodu nad dužnošću, ljubav nad obavezom. 3 dana prije vjenčanja pristigao je neočekivani posjetitelj. Naira je bila uz potok, pereći njezino gotovo završeno vjenčano odjelo kada je čula uznemirenje u selu. Trčala je natrag. Njezino srce je kucalo s neodređenim strahom. Je li došla vojska? Je li njezin otac predomislio se? Ali kada je stigla, vidjela je nešto potpuno neočekivano. Stara žena je sjedila u centru sela, okružena znatiželjnim promatračima. Bila je očigledno Meksikanka, odjevena u jednostavnu crnu haljinu, njezino lice izbrazdano dubokim borama od godina i tuge. Naira, pozvao je vođa Kuruk, ova žena kaže da te poznaje, kaže da je bila u kući tvoga oca. Naira se približila pažljivo, proučavajući lice žene. Zatim je prepoznala Marija, dadilja koja ju je odgajala nakon što je njezina majka umrla pri porodu. Marija koja je bila jedina osoba u hacijendi, koja ju je tretirala s dobrotom, koja ju je tješila kada je plakala, koja joj je šaputala priče o snažnim ženama kada je niko drugi slušao. Marija, šapnula je, padajući na koljena pokraj stare žene. Što radiš ovdje? Kako si me našla? Stara dadilja je osmijeh, suze su tekle niz njezine izbrazdane obraze. Moja djevojčica, rekla je na španjolskom. Moja hrabra djevojčica. Trebala sam doći prije, ali bilo mi je potrebno vremena da skupim hrabrost, da pronađem put. Ali zašto? Zašto si došla? Marija je dosegla u vreću koju je nosila i izvukla nešto umotano u tkaninu. Pažljivo ga je razmotala, otkrivajući fotografiju u srebrnom okviru. Tvoja majka, rekla je tiho. Htjela sam da je imaš za tvoje vjenčanje. Naira je uzela fotografiju s drhtavim rukama. Nikada je prije nije vidjela. Njezin otac je uklonio sve slike njezine majke nakon njezine smrti, kao da bi mogao izbrisati bol brisanjem sjećanja. Ali ovdje bila je mlada žena s nježnim očima i osmijehom koji je izgleda znao tajne. Ona je bila poput tebe, rekla je Marija. Snažna, hrabra. Nije htjela udati se za tvoga oca. Bila je prisiljena od njezine vlastite obitelji. Ali pokušala je napraviti najbolje od toga. I kada si rođena, voljela te je više nego život sam. Umrla je zbog mene, šapnula je Naira, staro krivnja se vraćala. Ne, rekla je Marija čvrsto, umrla je dovodeći te u svijet. To nije isto. I da je ovdje danas, da vidi što si postala, ženu koja je izabrala vlastitu sreću nad dužnošću, bi bila tako ponosna. Naira je zagrlila staru dadilju, plačući protiv njezinog ramena, dok je Marija mrmljala utješne riječi na španjolskom, tresuću njezinu natrag i natrag kao da je opet bila dijete. Ostani, rekla je Naira, kada je konačno mogla govoriti. Molim te, ostani za vjenčanje. Bila bi mi čast da budeš ovdje. Marija je ostala. Dan vjenčanja danio je s jasnim plavim nebom i blagim vjetrom koji je nosio miris pustinskih cvijeće. Celo je bilo transformirano. Vikapi bili su ukrašeni s bojenim tkaninama, vatre bile su pripremljene za slavlje koje će trajati cijelu noć, hrana je bila pripremljena u količinama koje su mogle nahraniti vojsku. Naira se pripremala u Vikapu, s Kimi, Marija i drugim ženama. Njezino vjenčano odjelo bilo je prekrasno, bijela jelena koža meka poput oblaka, ukrašena s stotinama perlica koje su sijale u svjetlu, resice koje su se plesale s svakim pokretom. Njezina kosa je bila ispletena s crvenim i plavim vrpcama, tradicionalni Apache stil za nevjeste.
Spremna? Upitala je Kimi, njezine vlastite oči bile vlažne od emocija. Naira je uzela dubok dah. Da, spremna sam. Izašla je u sunčevu svjetlost i cijelo pleme se okupilo da gleda. Tašin je čekao u centru, odjevena u njegovu najfiniju odjeću. Njegovo lice bilo je ozbiljno, ali njegove oči sijale su kada ju je vidio. Vođa Kuruk je stajao između njih, spreman voditi ceremoniju. Progovorio je na apači jeziku, njegove riječi noseći težinu tradicije i povijesti. Danas svjedočimo spajanju dva života, počeo je. Ne spajanje koje je natjerano ili kupljeno, već spajanje koje je izabrano slobodno. Naira, ona koja je izabrala, i Tašin, branitelj slobode, dolaze zajedno pred svjedocima njihovog naroda. Tašin je pristupio, noseći pokrivač koji je sam utkao. Položio ga je preko Nairinih ramena, simbolični gest koji je značio njegovu obvezu da je štiti i brine za nju. Naira je također pristupila, noseći posudu hrane koja je pripremila, simbolični gest koji je značio njenu obvezu da održava njihov dom i obitelj. Ali zatim je vođa Kuruk učinio nešto neuobičajeno. Skinuo je pokrivač s Nairinih ramena i posudu iz njezinih ruku, stavljajući ih u stranu. Ovi simboli su dobri, rekao je, ali ovo vjenčanje treba novi simbolizam. Jer ovo nije vjenčanje gdje jedan pruža i drugi prima. Ovo je vjenčanje partnera. Pokazao je Našoti, koja je pristupila noseći dva identična noža u ukrašenim koricama. Ovi noževi napravljeni su zajedno, od istog metala, od iste ruke, objasnio je Kuruk. Jedan nije jači od drugog, jedan nije važniji od drugog. Tako će biti s vašim brakom, partneri jednaki, svako donoseći svoju snagu. Predao je jedan nož Tašinu, drugi Nairi. Zatim ih povezao njihove ruke zajedno trake od jelenje kože. Što god budućnost donosi, rekao je vođa Kuruk, suočit ćete se tome zajedno. Birali jedan, biraju oboje. Patili jedan, pate oboje. Triumfirali jedan, triumfiraju oboje. To je značenje pravog partnerstva. Naira je pogledala u Tašinove oči i vidjela tamo sve što je trebala. Ljubav, poštovanje, razumijevanje. Nije bilo potrebe za riječima. Oboje su klimnuli istovremeno. Njihova obveza nije data glasno, već u tišini srca. Pleme je eksplodiralo u povike radosti. Bubnjevi su počeli svirati, a ljudi su počeli plesati. Slavlje je počelo. Noć je bila ispunjena glazbom, smijehom, pričama. Ljudi su jeli i pili, dijelili priče o Nairi i Tašinu, nudeći blagoslove i savjete. Marija je sjedila s Našotom, dva stare žene iz različitih svjetova, pronaše zajedničku riječ u svojoj ljubavi prema Nairi. Dok je mjesec dizao se visoko na nebu, Tašin je odveo Nairu dalje od gužve do litice gdje su toliko puta stajali zajedno. Jesu li to što si zamišljala? Upitao je. Kada si bježala od svog prvog vjenčanja, jesi li zamišljala ovo? Naira se je nasmijala. Nisam zamišljala ništa osim bijega. Nisam vjerovala da ću naći novi dom, novu obitelj, novu svrhu. Sigurno nisam zamišljala ljubav. A sada? Sada, rekla je, okrećajući se prema njemu. Znam da je svaki izbor koji sam napravila, svaki težak trenutak, svaka borba, svaki strah koji sam prevazišla, doveo me ovdje, doveo me tebi. Poljubili su se pod zvijezdama, dok se slavlje nastavilo iza njih, dok je budućnost ležala pred njima kao otvoreni put, ispunjen mogućnostima. Godina je prošla od vjenčanja. Naira je sjedila vani Vikjapa, koji je sada dijelila s Tašinom, nježno ljuljajući bebu u naručju. Njen sin, njihov sin, bio je 3 mjeseca star, sa tamnim očima svoga oca i odlučnim bradom, koja je već pokazivala duh njegove majke. Kimi je sjedila pokraj nje, također trudna, njezin trbuh zaobljen s novim životom. Udala se prošlog mjeseca za mladog lovca iz prijateljskog plemena. Kako ćeš ga imenovati? Upitala je Kimi, nježno dodirivajući bebin obraz. Kuruk me je pitao isto, rekla je Naira. Kaže da trebam izabrati ime koje govori o tome tko želim da postane. I što si odlučila? Naira je pogledala dolje u lice svoga sina. Aškiji, rekla je, što znači dječak, ali ne samo bilo koji dječak. Slobodan dječak, onaj koji će izrasti znajući da može birati svoj vlastiti put. Savršeno, rekla je Kimi sa osmijehom. Tašin se je vratio iz lova, noseći jelena preko njegovih ramena. Spustio ga je i došao do svoje supruge i sina, njegov izraz mekan na način koji je bila samo za njih. Kako su moja 2 ratnika? Upitao je, klečeći pokraj njih. Tvoj sin je gladan, rekla je Naira, kao i njegov otac, sumnjam.
Smijali su se zajedno, udoban smijeh ljudi koji su pronašli njihovo mjesto u svijetu, ali dok je sunce počelo padati, Naira je primijetila nešto na horizontu. Jahač sam, približavajući se selu, Tašin ga je vidio također. Ostani ovdje, rekao je, podigao se, vidjet ću tko je. Ali Naira je već prepoznala način na koji jahač sjedao, prestar, prespokojan, prejasno istaknut. Njezino srce je ubrzalo dok je jahač prišao bliže i ona je mogla vidjeti njegovo lice. Don Esteban Cordero izgleda stario 10 godina u jednoj. Njegove kosa je bila potpuno bijela sada, njegovo lice bilo je duboko izbrazdano, ali njegova sjedenje na konju je bilo još uvijek uspravno, njegova oči još uvijek oštre. Zaustavio se na rubu sela, jasno pokazujući da je dolazilo u miru. Vođa Kuruk je izišao da ga pozdravi, njegove ruke na oružju, ali ne izvučeno. Dolazim sam, rekao je Don Esteban, njegov glas bio je hrapav od godina i tuge. Dolazim razgovarati s Nairom. Kuruk je pogledao natrag prema Nairi, pitanje u njegovim očima. Ona je klimnula, prebacujući Aškiji u kimi njegove ruke, i ustala. Prišla je ocu, jer bio je to još uvijek, bez obzira na sve što se dogodilo, s glavom visoko. Zašto si došao? Upitala je. Ne neprijateljski, ali ne također toplo. Don Esteban je sjahao, pomičući se sporo, kao da su njegove zglobove boljeli. Gledala je prema njoj dugo trenutak prije nego što je govorio. Došao sam vidjeti, rekao je konačno. Vidjeti jesi li dobro. Kao što vidiš, rekla je Naira, pokazujući oko sebe. Više nego dobro. Čuo sam da imaš sina. Da, Aški. To znači, znam što znači, prekinuo je nežno. Naučio sam malo vašeg jezika. Mislio sam da ako ikada vidim te opet, možda bi volio razgovarati s tobom na tvom vlastitom jeziku. Naira je bila tiha, iznenađena od ovog priznanja. Don Esteban je dosegnuo u njegovu torbu i izvukao paket umotanu u vunenu tkaninu. Donio sam ovo. Za dijete. Tradicija u našoj obitelji. U tvojoj majčinoj obitelji. Srebrni krst prenošen kroz generacije. Naira je uzela paket, ali nije ga otvorila. Zašto? Upitala je. Zašto sada, nakon sve ovog vrijeme? Njezin otac je pogledao dolje, njegove ruke tresu se lagano. Jer sam star i glup i previše kasno shvatio što sam izgubio. Ne tvoju prisutnost, vidim sada da nikada nisam zapravo imao to, nego priliku da te poznajem. Pravu tebe. Otišao si, rekao je tiho. Rekao si da više nisam tvoja kiči. Znam. I bila sam u krivu. Pogledao je gore, njegove oči bile su vlažne. Bio sam ljut, bio sam sraman. Bio sam čovjek koji nikada nije naučio kako priznati kada je bio u krivu. Ali sada sam samo otac koji bi volio znati njegov kći, ako ona dopusti. Naira je osjetila kako se Tašinova ruka položila nežno na njezino rame, ne pritiskajući je, samo podupirući njezin izbor, što god to bilo. Pogledala je svoga oca, ovog čovjeka koji ju je odgajao, ali nikada je poznavao, koji ju je volio, ali ne na način koji je bilo značilo, i osjetila nešto unutar nje omekšati. Ne potpuno, ne sve, ali malo. Možeš ostati za večeru, rekla je. Upoznaćeš Aškija, upoznaćeš mog muža, vidjet ćeš život koji sam izgradila, ali moraš razumjeti, ovo je moj dom sada, ovi su ljudi moja obitelj, neću se vratiti. Znam, rekao je Don Esteban, i ne tražim da, samo tražim priliku da započnem opet, kao stranac koji postaje prijatelj možda, ako je to moguće. Naira je klimnula polako. Možda je moguće, s vremenom. Te večeri, dok je pleme jelo oko vatre, Don Esteban je sjedio među njima, ne kao osvajač ili prijetnja, nego kao gost. Držao je Aškija s nespretnim nježnošću, njegova oči ispunjene čuđenjem i neznanom tugom za godinama koji je izgubio. Gledao je Nairu kako se smijala s Kimi, kako razgovarala s Našotom o ljekovitim travama, kako sjedila blizu Tašina s prirodnom lakoćom partnera. Video je kako pripadala ovdje, kako je bila voljenim, kako je bila slobodna. I po prvi put u svom životu Don Esteban Cordero razumeo je što je uzela od njegove kćeri i što je, u pokušaju da je drži, zapravo izgubio. Prije nego što je otišao sljedeće jutro, prišao je Nairi dok je stajala na litici, gledajući izlazak sunca preko pustinje. Tvoja majka bi bila ponosna, rekao je tiho. Želio sam da znaš to. Ona bi bila toliko ponosna. Naira se okrenula prema njemu, suze su joj tekle niz obraze. Hvala ti, šapnula je. Njezin otac je klimnuo, zatim okrenuo se da jahao dalje. Ali prije nego što je jahao daleko, okrenuo se natrag još jednom. Mogu li doći opet? Upitao je. Ponekad,
Samo da vidim kako Aški raste. Da te poznajem bolje? Naira je bila tiha za trenutak, zatim klimnula. Da, možeš doći. Dok je promatrala kako njezin otac jahao dalje, osjetila je tašinove ruke obavijaju oko nje, njegovo bradu naslanjajući na njeno rame. Prastan je, rekao je tiho. Da, odgovorila je Naira, ali ne zato što on to zaslužuje. Zato što ja zaslužujem biti slobodna od gnjev koji nosim. U godinama koji su uslijedili, Don Esteban je posjet redovito. Nikada nije ostajao dugo i nikada je pokušao uvjeriti Nairu da se vrati. Jednostavno je dolazio, upoznavao njegov unuk, a kasnije unuci, kada je Naira imala 2 više djeteta, uči o običaje Apači, polako građenje mosta između 2 svijeta koji su bili previše dugo razdvojeni. Ali najvažnije, njegove posjete je prenijela vijest natrag u meksički svijet, vijest o ženi koja je izabrala vlastiti put, vijest koji je počeo mijenjati misliju, polako, ali sigurno. Naira je primijetila to kada bi trgovci dolazili, mlađe muškarce koji bi pitati njive kćeri što su željeli prije nego su ih obećali. Očeva koji bi slušati kada su njihove kćeri govorili o svojim snovima. Mali pomaci, ali značajni. I ponekad, vrlo rijetko, druge mlade žene bi dolaziti. Žene koje su bježali od prisilnih brakova, žene koje su tražile utočište i novi početak. Naira bi ih dočekao, pomoći ih naučiti, pokazati im da je moguće izgraditi nov život na njihovim vlastitim uvjetima. Selo je rastao, postao poznat kao mjesto gdje su žene bile tretirani kao partneri, gdje je izbor bio vrednovan, gdje je sloboda bio pravo, ne privilegija. I u centru svega bila je Naira, ona koja je izabrala, živeći dokaz da jedan akt hrabrosti, jedan trenutak kada netko kaže ne moćnim ljudima, može promijeniti ne samo jedan život, nego potencijalno čitavu kulturu. Stojala je na litici sada, starija, ali ne manje vitalna, gledajući kako njezina djeca, sada odrasla, učila njen eunuke kako loviti, kako preživjeti, kako birati vlastite puteve. Tašin je bio pokraj nje, njegove kosa sada isprepletena sivim, ali njegove ruke još uvijek čvrste, njegove oči još uvijek pun ljubavi kada su gledali prema nju. Bez žaljenja? Upitao je, kao što je često činili kroz godine. Ni jedan, odgovorila je Naira, kao što je uvijek odgovarala, jer znala je istinu koju je naučila onog dana kada je jahala daleko od njene vjenčanje. Sloboda nije nikada bez cene, ali također nije nikada bez vrednosti. Izbor, pravi izbor, napravljen slobodno i bez straha, bio je najdragoceniji dar koji neko može sebi dati.